Na biračkim mjestima u Federaciji, gdje se je glasalo u odsustvu za Srebrenicu, prijavljene su brojne nepravilnosti, tvrdi to kandidat svih srpskih stranaka za načelnika Srebrenice, Mladen Grujičić. Na današnjoj preskonferenciji u Srebrenicu, osim Grujičića, govorili su i njegovi posmatrači. Na biračkom mjestu za Srebrenicu u Gračanici ispred koalicije srpskih stranaka bio je Marinko Janjić. Tvrdi da mu je na biračkom mjestu prijećeno jer je protestovao zato što su na to biračko mjesto ulazili ljudi koji su već glasali. Predsjednik biračkog mjesta kad sam prijavio da se ne upisuju ti koji glasaju za druge, na nju su isto oni vršili pritisak. To je bila neka djevojka možda od 20 godina i ona je bila uplašena. A i ona je na početku mislila da sam ja Bošnjak, pa je pokušala da mi sugeriše da se pravim lud. U živinicama je bio Aleksandar Petrović. Kaže da posmatrači nisu imali uvid ko je glasao, da su im čitana imena, ali da nisu mogli da vide da li osoba izlazi sa pravilnom ličnom. Provjeravam jednu ženu i ustanovljam da žena ima 50 godina koja glasa, a na u biračkom spisku tu osobu koju sam pročitala, ona je 87. godište. Sad ide onaj komičan dio gdje me na primjedbu, dakle predsjedniku biračkog mjesta, da žena očigledno ima 50 godina, a da je 87. godište, da on kaže, eto, vrijeme je učinilo svoje, rat je učinio svoje i da je ostarila prerano. Na istom biračkom mjestu, nakon što je glasanje završeno, pojavila se koverta više. Predsjednik biračkog odbora, kako tvrdi Petrović, nije znao šta da učini, pa je pozvao svog kolegu sa drugog biračkog mjesta, koji je taj problem na neobičan način riješio. Taj čovjek dolazi i pred nama svima uzima kovertu, prvo nju poništi, otvori kovertu i poništi sve glasove unutra. Kandidat za načelnika pojašnjava da su na brojne primjedbe reagovali. Neki od njih su i upisali to u zapisnik, a neki jednostavno nisu mogli, bili su onemogućeni da uopšte priđu tom zapisniku. Neki su slikali, ali su im, kako to ja mogu da primijeti na onim slikama, podvalili neke druge stranice na kojima nisu podaci o izlaznosti, odnosno o broju glasova koji su u tom momentu bili nakon zatvaranja izbornog mjesta. Ćamil Duraković odmah nakon izbora je ustvrdio da su Srbi pokrali izbore u Srebrenici, te dodao da čeka CIK-ovu potvrdu rezultata kako bi mogao i pravno da reaguje. Kao razlog za to navodi da su sve srpske stranke zajedno dobile manje za oko 1000 glasova od samog Grujičića.